Poštovani gledatelji, povjesničari, ljubitelji povijesti, dobar vam večer. Da nije bilo Don Juana od Austrije, nezakonitog sina cara Svetog Rimskog carstva Karla V, Sredozemno bi more u drugoj polovici 16. stoljeća postalo Osmansko-Tursko jezero. Don Juan je bio glavni admiral u bitki koja je 1571. okupila 209 ratnih galija i stotinjak drugih plovila Svete lige nasuprot osmanskim snagama od 270 brodova. Bitka je završila tako da je u svega nekoliko sati uništeno 85% turske pomorske sile i prekinut strah da bi Osmanlije mogle uspostaviti svoju talasokraciju na Sredozemlju. Najveća pomorska bitka Galija u povijesti odigrala se na ulazu u Korinski zaljev kod grada Naupacta u Grčkoj. U bitki je ruku izgubio i poručnik španjolske mornarice Miguel de Cervantes, tada u službi države čiji su vladari bili u groznici vjerskih ratova, a smatrali su se čuvarima katoličanstva u Europi. U bitki je poginulo nekoliko desetaka tisuća ljudi, uključujući i mornare iz dalmatinskih i istarskih komuna. Bitka kod Lepanta 1571. godine tema je današnje treće povijesti. Kad se dvije galije sudare svojim pramcima i zaglave se, vojniku ne ostaje više prostora nego dvije stope na daskama pramca. Pred sobom vidi udaljene ni za dužinu koplja brojne sluge smrti i neprijateljske topove, znajući da će ga svaki pogrešan korak odvesti duboko dolje u krilo Neptunova. Pa ipak čvrstog srca, poduprt ponosom, izlaže sebe kao metu njihovom oružju i čini sve da preko uske staze prijeđe na protivnički brod. I što je najdivnije, čim jedan čovjek padne da se ne digne opet prije sudnjeg dana, drugi dolazi na njegovo mjesto. A ako on opet padne u more koje čeka ispod njega poput neprijatelja, treći će zauzeti njegovo mjesto, tako da ni trenutak ne prođe između njihove smrti. Ovo je najveći primjer hrabrosti i odvažnosti u ratovanju. Gost večerašnje treće povijesti je Tonči Tadić, fizičar, inače zaposlen u Institutu Ruđer Bošković u Zagrebu. Ja vam želim dobro večer. Dobro večer. Vi ste fizičar, ne radite kao povjesničar, ali to nije jedina stvar koja može biti pomalo neobična. Nema ni Lepanta zapravo više na kartama ako bismo ga tražili. Pa dajte nam objasnite ove dvije stvari. Zašto fizičar u temi iz 16. stoljeća? Kad je čovjek sa Hvara, prije ili kasnije dođe do... Kad pričaš sa starijima do priče, dakle, jedne kolektivne memorije otoku Hvara i Visa o uništenju svih gradova na otoku 1571. U vrijeme napada Ulučalija. Dakle, Ulučalija je bio gustavski zapovjednik Alžira, inače Kalabrez, po Turčini, koji je pokušao odvući savezničku flotu iz Mesine da brani Jadranske otoke. Saveznička flota se nije dala, posebno nemletačka flota, i to je dovelo do uništenja Starog Rada, Vrbovske, Hvara, Jelse, svih mjesta na otoku Hvaru, svih mjesta na otoku Visu i do odvođenja u roblje 1500 ljudi, i zapravo je prekinulo zlatno razdoblje Hvarske komune. To je prvi razlog. Drugi razlog je zato što sam kao ministrant u Dominikanskom samostanu molio krunicu ispred slike bitke kod Lepanta, na kojoj je kralj u oklopu. Bilo mi je potpuno jasno ko je taj, dok mi pokojni otac nije objasnio da je to stvari španjolski kralj Filip i da je cijeli blagdan Gospe od Ruzarija posvećen zapravo pobjedi Svete lige kod Lepanta. Dakle, puno ljudi ne zna da je zapravo Gospa od Ruzarija spomendan pobjede i da je molitva Zdravo Marija dopunjena sa Sveta Marijo Majko Božja i tako dalje nakon bitke kod Lepanta. Na nalog pape Pija V, koji je bio dominikanac. Dakle, te dvije stvari su me potaknule. I treća stvar koja me potaknula je to da je ekspedicija Faros Paros prošla kroz Naupactos i otkrila da tamo postoje spomen ploče svih zemalja koje su sudjelovale, ali da nema i hrvatske ploče, tako da sam 2006. postavio tamo spomen ploču zajedno sa Ružom Tomašić, Antonom Matešom i Slavkom Šimunovićem te Perom Barbarićem. Dakle, od 2006. i hrvatska ploča u Naupactosu. To me onda ponukalo da proučim cijelu ovu fascinantnu priču bitke kod Lepanta i naš udio u toj velikoj priči.
Ciparski rat počeo je u lipnju 1570. kada se jake osmanske snage iskrcavaju na Cipar. Osmanlije su prilično lako zauzeli Nikoziju, te su ubrzo počeli opsjedati mletačku utvrdu u Famagusti. Velike snage pod Lala Mustafa Pašom gotovo su godinu dana bezuspješno pokušavale nadvladati daleko malobrojnije snage unutar zidina. Iako su svi pokušaji organizirane pomoći opkoljenom gradu propali, u siječnju 1571. malena venecijanska eskadra pod Markom Querinijem ipak je uspjela poraziti osmanske galije i dopremiti pomoć u Famagustu. Također, Querini je u Famagusti ostavio određeni broj zarobljenih hadžija, koji su poslije odigrali nesretnu, ali i važnu ulogu. Idemo najprije razjasniti tu terminološke stvari. Spomenuli ste savez ili ligu jednu koja je postojala, Lepant, danas ga nema na političkoj karti, ali svi znamo tu bitku. Lepant je nao paktos zapravo i cijeli Korinski zaljev se zvao Lepanski zaljev prema najvećoj pomorskoj bazi. Lepant je išao iz ruke u ruku. Do bitke je došlo u Ciparskom ratu, kojeg je Turska navijestila Veneciji 1570. nakon eksplozije u mletačkom arsenalu 1569. što je značilo da Venecija ne može velikom brzinom postaviti na more galije da bi se branila. Ultimatum da preda Cipar Venecija nije prihvatila i tada je počela opsada Nikozije i Famaguste. Nikozija je pala relativno brzo, nakon nekoliko mjeseci radi vrlo nesposobnog mletačkog zapovjednika. S druge strane, Famagusta se držala praktično skoro dvije godine. Prva saveznička intervencija 1570. kreće prema Famagusti da bi je oslobodila. Međutim, radi nesloge unutar savezničke flote, dakle Venecije, Papinih galija, galija Napulskog kraljevstva, španjolskih galija i dženoveških galija, dolazi do razdora i ta flota se razilazi na pol puta. Papu je to razbjesnilo i odlučuje nakon toga sklopiti vrlo čvrstu svetu ligu koju bi on sponzorirao. Dakle, ono što je ključno je to da u tim velikim ratovima u 16. stoljeću sa Otomanskim carstvom, gdje ono pokušava prodirati što preko kontinenta, nakon bitke kod Mohača, što preko Mediterana, gdje pokušava zauzeti Maltu i zauzima postupno cijelu sjevernoafričku obalu, Papa se pojavljuje kao glavni sponzor bitke. Dakle, onaj Petrov novčić koji se je skupljao, uglavnom je odlazio onim zemljama koje su u tom trenutku ratovale sa Otomanskim carstvom. Venecija je mahom nastavila ne ratovati, jer je bilo daleko interesantnije sa Mlečanima, sa Turcima poslovati. Dubrovnik je naravno stalno bio neutralan i Veneciji nije bilo stalo da predugo ratuje sa Turcima, čak i ako gubi teritorije, čak i ako gubi ljude, jer onda profit Dubrovnika raste. Dakle, to je bila jedna stalna kompeticija. Dakle, Papa je odlučio formirati Svetu ligu. Na to su naravno pristali Metački Dužd i španjolski kralj Filip. I formirane su ugovorne obveze i iza admirala je izabran Don Juan Austrijski, dakle polubrat španjolskog kralja. Antonio Ghislieri izabran je za papu 8. siječnja 1566. te uzima ime Pio V. Njegov pontifikat uvelike je obilježilo jačanje protureformacije, u sklopu koje je snažno istupao protiv francuskih hugenota, a 1570. čak je proglasio englesku kraljicu Elizabetu heretikom. Ipak, najviše je ostao zapamćen kao inicijator i glavni zagovornik Svete lige protiv Osmanlija. Papa je shvaćao da je ključno bilo pridobiti Filipa II. Za kampanju protiv Turaka, što je naposljetku i uspio zahvaljujući nevjerojatnoj upornosti. Time je prvi put nakon niza godina stvorena dovoljno jaka sila koja se mogla oduprijeti osmanskoj najezdi. Prema legendi, Pio V. u trenutku uništavanja admiralskog broda Ali Paše kod Lepanta otvorio je prozor u Rimu i svojeg pomoćnika obavijestio o veličanstvenoj pobjedi.
Ipak, Pio san o novom križarskom ratu i osvajanju Svete zemlje nije se ostvario. Umire u svibnju 1572. tako da nije doživio raspuštanje svojega projekta Svete lige 1573. Sve kreće od Ciparskog rata. Da. Cipar koji je tako daleko na istoku Sredozemlja u vrijeme kada su i Alžir i najveći dio Hrvatske i mađarskih prostora već u sastavu Osmanske države. Dakle, vlasništvo nad Ciprom, koje je vlasništvo nad gomilom malih grčkih otoka koje Turci polako zauzimaju, je vlasništvo Venecije iz vremena kad je Venecija u Četvrtom križarskom ratu uspjela razvaliti Bizantsko carstvo. Dakle, tada je dobila u posjed Cipar, tada je dobila u posjed Jonske otoke, tada je dobila u posjed cijeljenih Zegrejskih otoka. Kako su se oni ponašali na tim otocima, to je sad stvar za raspravu, ali često puta ne bitno bolje nego Turci, koji su došli poslije njih. Rođen kao Giovanni Dionigi u Kalabriji, Uluč Alija su kao mladića zarobili berberski korsari. Nakon prelaska na islam, munjevito je napredovao, te je već 1560. igrao odlučujuću ulogu u bici kod Džerbe, gdje su Osmanlije porazili snage kršćanske alijanse. Sudjelovao je u borbama za Maltu 1565. i 1566. da bi dvije godine poslije postao alžirski beg, te vodio kampanju protiv Španjolaca u Tunisu. U ljeto 1571. zapovjeda osmanskom eskadrom koja je opustošila istočno Jadransku obalu i krv, nakon čega se povukao do glavnine osmanske flote. Često se govori da su Osmanlije bili prije svega kopnena sila, ali da su Osmanlije bili loši pomorci. Međutim, u 16. stoljeću prijeti opasnost da će Turci zapravo zadominirati Sredozemnim morem, oni napadaju francuske obale i tako dalje. Otkuda to znanje tada Osmanlija? U prvom redu od Hajrudina Barbarose, koji je bio inače Grk sa Mitilene, koji je prešao na islam, postao Begler Beg Alžira, koji je ponudio Sulejmanu Veličanstvenom da postane Kapudan Paša turske mornarice, da prenese ta znanja i da objasnimo zapravo da investira više u pomorsku silu, jer ona je zapravo ključ gospodarenja Mediteranom. Nakon toga počinje serija vrlo uspješnih turskih osvajanja mediteranske obale, gdje sudjeluju pojedini turski dobrovoljci, plaćenici iz pojedinih kršćanskih država, lokalni gusari iz Libije ili Tunisa. I stvar se, dakle, serija turskih uporišta na sjevernoj obali Afrike, odakle kreću napadi prema sjevernom dijelu Mediterana. To je vrijeme žestokog sukoba Španjolske i Francuske, gdje se francuski kralj svrstava na stranu Sulejmana Veličanstvenog, pa je tako Hajrudin Barbarosa uz francusku pomoć poklao Nicu. Toulon je trebao postati Sulejmanova vojna baza i tamo se već počela bila graditi džamija. Turska flota zauzela je Otranto i pobila kompletnu posadu i prodala u roblje svih 30.000 stanovnika koji su bili. U Otrantu slijedala je razdoblje jedne opće nestabilnosti i slijedala je naravno opsada Rodosa, sa kojeg su i stjerani malteški vitezovi, pa nakon toga opsada same Malte. 66. su pokušali, nakon neuspjele opsade Malte, prodrijeti u Ugarsku, gdje ih je zaustavio Nikola Šubić Zrinski kod Sigeta. Dakle, Turska stalno pokušava što morem, što kopnom prodjeti prema zapadu. S druge strane stoji, dakle, jedan Habsburgski kordon, što Habsburgovaca u Ugarskoj i Hrvatskoj, što Habsburgovaca na jugu Italije i na zaključno sa Maltom. Uz, naravno, sudjelovanje Papinske države, Napoljskog kraljestva, Sicilije i povremeno Venecije. Papinska država je važna, tada ona nije samo duhovni, nego je zapravo politički čimbenik, postoji čitav jedan prostor koji je papinska država. Međutim, ključ je bio tada u Španjolskoj i Habsburgovcima koji vladaju iz Španjolske. Ispomenuli ste Don Juana koji je, iako rođen u Regensburgu, dakle visoko ili u centru evropskog kontinenta, bio vanbračni sin cara i, dakle, polubrat tada vladajućega Habsburgovca u Europi, koji u vrlo mladim godinama
dobiva jednu nevjerojatnu čast, ako hoćete, i odgovornost. Dakle, u tom trenutku papa razmišlja što učiniti da bi taj rat bio efikasno vođen. Naime, na Mediteranu se znalo da Mlečani vode rat do trenutka dok im to financijski odgovara. I ono na što je španski kralj upozoren odmah od strane svih svojih savjetnika je to da će Mlečane slopiti separatni mir kad im se ukaže prilika. Papa je izričito zabranio u ugovoru o sklapanju Svete lige bilo koje sklapanje separatnog mira. No, da bi unaprijedio zapovjedanje, odlučio je da zapovjednik ne bude netko iz Dženove, sa kojim je Venecija tradicionalno u sukobu, nego da to bude neko iz Habsburške vladajuće obitelji, i to Don Juan. Dakle, to što je Don Juan u tom trenutku imao 23 godine i što mu je glavni savjetnik i rođak bio Luis Requesens Zuniga, dakle Katalonac iz Barcelone, dakle dva momka od 23 i 27 godina zapravo postaju zapovjednici cijele savezničke flote, nas ne mora ništa čuditi. Naime, njihova sreća je to što u tom trenutku u Španjolskoj žive dva najveća teoretičara pomorskog ratovanja. To su Garcia de Toledo, koji radi gihta nije mogao sudjelovati u bitki, ali zapravo svaki tjedan razmjenjuje nekoliko pisama sa Don Juanom i sa Requesensom, i Sancho de Levia, zamjenik od Garcia de Toledo. Dakle, Garcia de Toledo i Sancho de Levia su zapovjednici domovinske flote koje ostaje čuvati samu Španjolsku od eventualnog napada. Dakle, njih dvojica zapravo, toj dvojici mladića, na tjednoj bazi nekoliko puta šalju upute što raditi. Dakle, kako rasporediti flotu, kako ohrabriti vojnike, i ta iskustva su zapravo bila za njih dvojicu dragocjena, tako da su sa tim znanjima mogli izaći pred zajedničko zapovjedništvo. Polubrat kralja Filipa II. Don Juan Austrijski bio je nezakoniti sin velikoga Karla V. Unatoč svojoj mladosti, Don Juan se iskazao kao vrstan diplomat i vojni zapovjednik. Služio kao konjički zapovjednik u Španjolskoj i Španjolskoj Nizozemskoj, a 1570. uspješno je ugušio ustanak Moriska u Grenadi. Nakon sklapanja Svete lige, Filip II. Postavlja ga na čelo savezničke mornarice. Tada tek 23-godišnji Don Juan pokazao se kao najbolji izbor za tu poziciju. Svojim agresivnim pristupom uspio je pomiriti partikularne interese članica lige, koji su samo godinu prije rezultirali neuspješnim pokušajem pomoći Cipru. Također, osim umješnosti u diplomaciji, pokazao se i kao odličan učenik pomorske strategije. Naime, tada najsposobniji katolički zapovjednik Garcia de Toledo u svojim pismima savjetovao je Don Juana kako voditi bitku, a posebno je važna bila podjela eskadre na tri dijela, kojom je 1538. legendarni osmanski admiral Hajreddin Barbarossa kod Preveze do nogu potukao pomorske snage prve Svete lige. Mi su naravno oni bili sami, tu je Alvaro de Bazan, koji je u tom trenutku najveći svjetski majstor za borbu galijama, koji poslije postaje zapovjednik cijele španjolske flote. Tu su vrlo iskusni zapovjednici iz Venecije, posebno sa Krete Marco Quirini, ne toliko Sebastian Venier koji je bio zapovjednik Mediteranske flote, nego baš Marco Quirini sa Krete, koji se pokazuje kao vrlo sposoban zapovjednik kod Lepanta. Tu je Marc Antoine Colonna, zapovjednik Papinske flote, isto vrlo iskusan čovjek. S tim da su te Papinske galije zapravo iznajmljene od Venecije sa veslačima iz Istre i sa jedno 500 uskoka hrvatskih na njima, koji su htjeli ratovati protiv Turaka, ali ne baš na strani Venecije. Mm-hmm. Ne. Dakle, stvara se jedan konglomerat u tom zapovjedništvu. Dakle, tu su i Sicilijanci, tu je Napolsko kraljevstvo, tu je Dženova. Dakle, gomila ljudi koji ima strahovito veliko iskustvo u pomorskom ratovanju. I to iskustvo zapravo i svi eksperimenti koji su proistekli iz ratova Španjolske sa Francuskom, Dženove sa Napoljem i obratno, su doveli do nekih pomorskih znanja koje Turci u tom trenutku jednostavno nisu imali. Mm-hmm. Turci pokušavaju napabirčiti ta znanja. Na turskoj strani su francuski savjetnici za pomorsko ratovanje. Tu su mađarski protestanti, eksperti za artiljeriju. Međutim, jedan detalj u kojem treba voditi računa kad završava bitka, kad se saldira sve što je zarobljeno od strane Turaka, što dolazi do neobične prakse promptne likvidacije svih zapovjednika artiljerije,
svih vođa palube i svih kormilara. Dakle, kada je mletački ambasador upozorio kralja Filipa je li učinio tu likvidaciju na onome što su zarobili, rekao, budite bez briga, mi smo to već davno obavili. Jeste li vi? Jesmo. Dakle, njima je bio cilj u stvari da čak i ako Turci zarobe Galiju, čak i ako je opreme, čak ako je sagrade, da nemaju know-how za pomorsko ratovanje. Tako da se jednostavno pobiju svi časnici i svi koji išta ozbiljno znaju o pomorskom ratovanju. Filip II. Bio je najmoćniji monarh kršćanske Europe, unatoč činjenici da je njegov otac Karlo V. razdijelio carstvo na španjolski i austrijski dio. Carstvo Filipa Mudrog bilo je prisutno na svim tada poznatim kontinentima, a po njemu je nazvano i Filipinsko otočje. Od dolaska na prijestolje 1554. bio je glavni zaštitnik katoličanstva, pa je ratovao i protiv Osmanlija i protiv snaga reformacije. Filipova mediteranska politika već je 1560. rezultirala stvaranjem Velikog saveza protiv Osmanlija. Ipak, mornarica Svete Lige pretrpjela je odlučujući poraz kod Džerbe, gdje ih je vodio Gian Andrea Doria, poslije zapovjednik desnog boka kod Lepanta. Trebalo je proći 10 godina od toga poraza da se snage katoličanstva ponovno okupe, a upravo je Filipovo pristajanje na savez s Mlečanima i papinskom državom donijelo Svetoj Ligi presudnu vojnu, ali i ekonomsku pomoć. Nakon Lepanta, Filip je i dalje nastavio sa svojom svjetskom politikom, te je 1581. svojem carstvu pridodao i Portugal. Najveći poraz pretrpio je 1588. kada je golema španjolska armada uništena u pokušaju invazije na protestantsku englesku kraljice Elizabete. Umro je 1598. a u njegovo je vrijeme Španjolska bila na vrhuncu imperijalne moći. Sveta Liga se okuplja u Messini i putuje ka istoku, kao ovome što je Lepanskom gradu. Sveta Liga zapravo se u Messini okuplja, jer je to opet Toledo i Levija su predložili nikako zasebno. Morate biti na kupu svi zajedno i nakon toga počnete tražiti zaljev u kojem bi turska flota mogla zimovati. Mm-hmm. Dakle, to nisu znali, oni su traženi. Dakle, naravno, Galije moraju zimovati. Galije zimi ne ratuju. Galije, dakle, razdoblje ratovanja Galijama je od početka trećeg mjeseca do konca 10. mjeseca. Sorry, do konca rujna, 10. mjeseca eventualno. Ostatak vremena su na zimovanju, posade su na kopnu, samo robovi su okovani ako ih veslaju robovi. Na zapadnim Galijama su mahom slobodnjaci, u tom trenutku još uvijek veslači. I onda cijela flota počinje pretraživati. Od Boke Kotorske, preko Igumenice, prema Korinskom zaljevu, negdje moraju biti. Ne? U Boki ih nema. Nakon toga se cijela flota seli, naravno šalju izvidničke brodove i iz Kotora im stižu informacije da tamo flote nema. Nakon toga idu prema Igumenici, u Igumenici krcaju vodu, jer Galije troše enormnu količinu vode za veslače. I u tom trenutku ih noću do savjetničke flote dolazi Hara Hođa, dakle poznati gusar iz Valone, koji prebrojava flotu i javlja u Lepant, Ali Paši, zapovjedniku turske flote, koliko ih je zapravo. Mm-hmm. Detalj je bio u tome što je on prebrojio otprilike trećinu manje, jer je dio isplovio, a dio još krcao vodu. I ta informacija da ih je za trećinu manje osokolila zapravo tursku stranu da prihvati bitku. Naravno, tu je bio i pritisak Mehmet Paše Sokolovića, velikog vezira, da čim nađu nevjedničku flotu da ih napadnu i unište, da se zaključi ta priča. I zapravo kad se bolje pogleda, to je bila jedna velika bitka anihilacije. Dakle, tu nije moglo biti na pol ishod. Dakle, jedna i druga strana je tražila potpuno uništenje suprotne strane da bi dominirala tim morskim prostorom Mediterana. Nekoliko stotina je brodova koji su krenuli prema Grčkoj obali, onda bez obzira na svo ovo znanje koje stiže, pismima, iskustvo koje se stječe itd., kako se komunicira između u ono vrijeme? Dakle, kad Galije isplove,
On to nikad nije uniformni sastav. Naravno, to su galije raznih veličina, pa čak i razne brzine. Dakle, tipični flotni sastav galija se sastoji od velikih zapovjednih galija, koje se zovu lanterne, jer su obično svečano ukrašene na stražnjem dijelu s velikim lanternama, koje imaju po 5 veslača po veslu i 5 do 7 topova, koje su nešto duže, nekih 50 metara, od običnih linijskih galija koje imaju 3 veslača po veslu ili 3 manja vesla kao na tadašnjim metačkim galijama i sa 3 do 5 topova koje su negdje 40 metara duge. Između tih flotnih sastava cirkulira veliki broj fragata, brigantina i fusta. Dakle, to su manji brodovi sa po 12 do 20 veslača, dakle sa po jednim veslačem na veslu, koji su kurirski brodovi koji služe, dakle, za prebacivanje informacija, koji prevoze ranjene i bolesne, ali koji jednako tako služe za dopremu hrane i pića za posade sa onih 20 dubrovačkih nava i galijuna koji čine logistiku. Naime, postavlja se pitanje ko to sve skupa hrani. To sve skupa hrane i napajaju Dubrovčani. Dakle, Dubrovnik nije mogao ostati posve neutralan. Ako je posve neutralan, Venecijani će ga optužiti da je na turskoj strani, pa će ga okupirati Venecija. Ako borbeno sudjeluje u Svetoj ligi, okupirat će ga Turci. I onda Franjo Gundulić, otac Ivana Gundulića, inače veleposlanik od pape Pija V, nalazi jedno solomunsko rješenje, a to je da su Dubrovčani neutralni, a da su im brodovi prisilno mobilizirani od strane Španjolaca u Napolju, što naravno glavni logističar savezničke flote Alvaro de Bazan prihvaća sa velikim veseljem. Su Dubrovčani bili poznati kao dobri logističari i sa dobrim brodovima. I to je mogućnost za fantastičnu zaradu, naravno. Ali imate brodove koji su dugački 40-50 metara, da. Ovi koji su najveći, da. Po 5 ili 3 veslača. Da. Koliko je reda vesela? Dakle, kako to izgleda? Vi veslate cijeli dan. Kako idete na WC? Što jedete? Kako jedete? Kad su pauze? To je razdoblje u kojem je kraljica Elizabeta jedan od najvećih frikova među kraljevskim glavama u Europi, jer se žena kupa jednom tjedno. Mislim, potpuno luda žena. Dakle, higijenske navike običnog stanovništva su zapravo katastrofalne. Tako da njima nije previše težak taj život na galiji, makar je to u stvari pasji život. Zamislite, dakle, da ste mobilizirani na galiju sa Hvara, sa Korčule, sa Brača, sa bilo kojeg našeg dalmatinskog grada ili iz Istre, ne, ili iz Kvarnerskih otoka, i da vas je neko postavio da budete veslač na galiji. Dakle, vaša dužnost veslati, a kad galija udari, ostavljate veslo i ispod klupe uzimate sjekiru ili sablju i onda se još morate i tući. Ako te stisne nužda, to radiš ispod sebe, na palubu, pa se to poslije opere s nekom kiblom. Jedeš tu. I sad zamislite 138 ljudi koji jedu, spavaju, vrše nuždu na istom mjestu gdje sjede. Dakle, časnici, strašno. Dakle, časnici na galijama su se razlikovali od ostalih časnika u flotama, čak i u 18. stoljeću, po enormnom količini parfema koji su koristili u svakodnevnom životu. Ti jednostavno ostane navika da si u jednom smradnom okolišu. Dakle, ljudi se ne peru, oni se strašno znoje. Posebno na Mediteranu, kad 10 sati dnevno veslaš. Ali nemaš gdje oprati. I svi su oni, pazite, mobilizirani, slobodni ljudi. Oni nisu okovani. Njihov posao je da veslaju, jer je to borbeni položaj. Svi ne veslaju. Neki su vojnici pred bitku su na palubi. Mislim. Galija ima 30 mornara, ona ima nekakvih 8 do 10 artiljeraca. Ona, dakle, govorimo o jednoj tipičnoj dalmatinskoj ili istarskoj komunalnoj galiji. Ona ima svog suprakomita, dakle, zapovjednika sa 2 zamjenika. Ima kapelana koji je najčešće Franjevac ili Dominikanac, dakle, neki lokalni kojeg svi dobro znaju. Ima kuhara sa 2 pomoćnika, dakle, neki lokalni gostioničar koji je izuzetno važan, jer flota mora dobro jesti da bi dobro veslao. On im kuha dnevno po glavi 2 juhe od slanutka ili od boba ili leće sa nešto suhog mesa, radi soli ili slane ribe s malo sira i tako. Svak dobiva po glavi pol litre vina i 4 litre vode.
i pola kile galeta, dakle on nečeg slično kao ovo pizza bez iče gore, ne? Dakle, strašno puno ugljikovih hidrata, vode i nešto vina radi dezinfekcije, naravno. Uz to je, naravno, brodski tajnik, koji je glavni ekonom. Tu je zapovjednik artiljerije sa 8 artiljeraca. Tu je 20-ak mornara. Tu je, naravno, nekih 30-ak pješaka, koji su obično polovica plemići i polovica pučani. Ali oni svi ne mogu zapravo jako daleko svi hodati. Stoje oni su svi na točno svom mjestu. Dakle, pješaštvo stoji ili na krmi, ili kod čamca na galiji, ili kod mjesta gdje se kuha, ili naprijed kod topova na platformi iznad topova. Pada kiša, 30 stupnjeva, možeš imati šešir i to je sve što možeš imati. Ja se ne smiješ micati. Dakle, mene sad boli noga, boli me zub, ja je prošetao. Ne, moraš biti tu. Dakle, galija je izuzetno nestabilna. Ona ima vrlo mali gaz. Dakle, ona je 8:1. Dakle, kao neki veliki veslački brod. Ona je vrlo plitka, njezin gaz je niti 2 metra. Dakle, ona je modelirana da bude savršeno brza pri veslima i strašno mobilna, ali jako nestabilna. Dakle, tu nema šetnje. Ona, naravno, jedri kad god može, kad ima vjetar u krmu, kad ima vjetar bočno, i tada sa micanjem ljudi ili sa micanjem teških vesala postiže taj fini trim. Ali nema šetnje. Tek kad se dođe u luku, kad se galija veže, onda se ljudi mogu prošetati, mogu skočiti u more ako hoće pa se okupati, ali dok se miče iz luke, u luku se radi to što se radi. Oni kreću zajedno veslajući, a nakon toga se prednja i stražnja polovica mijenjaju. To je takozvano veslanje na četvrt pomoću pješčanog sata, da se održava brzina kad ona jednom krene. I naravno, tu je brodski brijač koji je i kirurg. Tu su dakle pojedini specijalisti, kalafati i ostali ako nešto treba popraviti. I sve su to lokalni ljudi. E sad, ono što je najinteresantnije, te sve galije u mletenškom sastavu su potpuno iste. Sve su rađene u Veneciji i raspoređene su po našim komunama koje su za to imale novce, tako da kad te mobilizira na neku galiju iz Venecije, ti u sred noći znaš gdje je što, jer je potpuno ista kao tvoja teritorijalna galija sa Hvara ili iz Šibenika. Ne? Venecija, naime, ima jedan strašan problem, a to je da pokušava biti velesila, ali nema ljudi. Drugi problem što prosječni mlečani ne zna veslati zapravo. Veslači na svim mletačkim galijama su ili Hrvati ili Grci, jer mi imamo puno ribara. To je recimo problem Španjolcima. Oni nemaju puno ribara jer im ribale stalno love berberi, gusari. Tako da na španjolskim galijama je samo krajnji veslač slobodni ribar, a ostalo su zarobljeni mauri, koji naravno su besplatni, dok ove naše treba plaćati dok ratuju. Dakle, ta galija ima šaroliki sastav, međutim, te metričke galije imaju daleko više artiljerije i daleko preciznije topove nego, recimo, turske galije koje imaju svega 1-3 topa i koje se oslanjaju na daleko veći sastav janjičara ili spahija naoružanih lukovima. Uh-huh. Dakle, ali bitke su bile ipak bitke pješaštva. Točno. I tu zapravo prevagu odnose španjolske galije koje su daleko teže, jače, sa puno više veslača, sa ogromnim sastavom vojnika, sa 100 vojnika, dakle ne 30 kao mletačkim galijama, ili i sa 5-7 topova, a na jednim do 3 kao na turskim galijama. Mm-hmm. Dakle, znajući tu razliku u sastavu galije, Don Juan dolazi do jedne vrlo neobične ideje za to doba, koja je bila čak i, rekao bih, uvredljiva za mlečane, a to je da se u Tarantu ukrcaju Španjolci iz nekoliko španjolskih tercija. Tu su bili terci Granade, tercio Napulja, tercio Lombardije, terci iz Minhena. Dakle, iz ta 4 tercija se ukrcavaju pješaci na sve mletačke galije. Tako da na svaku našu galiju, dakle iz Dalmacije, iz Istre, dolazi po 25 Španjolaca s jednim narednikom, kao pojačanje. Za svaki slučaj. I negdje je to dobro. Na Šibenskom galiji je došlo do koškanja s lokalnim ljudima, kao i na galijama sa Krfa.
Kada su snage Lale Mustafe konačno u kolovozu ušle u Famagustu, Mlečanima su na čelu sa zapovjednikom Bragadinom obećani časni uvjeti predaje. Unatoč obećanju, zarobljenici su pobijeni, sam Bragadin je živ oderan, a njegovo tijelo poslano je sultanu. Navodno su prije predaje Mlečani ubili zarobljene hadžije, što je natjeralo Lalu Mustafu da pogazi dano obećanje. Drugi pak smatraju da je osmanski zapovjednik bio iritiran zbog dugotrajne opsade i velikih gubitaka, te da je zato naredio smaknuće zarobljenika. Ova strašna epizoda imala je i izravan utjecaj na razvoj bitke kod Lepanta, jer je vijest o padu Famaguste došla do Don Juanovih snaga na Krfu. Dotad sumnjičave i nepobjedljive članove Svete lige, vijest o pokolju je ujedinila, te su s osvetničkim žarom otplovili u bitku. Svi ti događaji, sva ta neslaganja unutar lige i sumnjičenja međusobna su prestali nakon što je flota došla do Krfa i vidjela strašna razaranja koje su Turci napravili na Krfu naokolo same tvrđave koju i dalje drže Mlečani. Dolaze vijesti o strašnim razaranjima na Jonskim otocima, o strašnim razaranjima na Kreti. Dolaze vijesti o strašnim razaranjima na Jadranskim otocima. Pazite, opljačkana je kompletna Korčula. Brač, Hvar, Vis, sa tih otoka odvedeno je u roblje 1500 ljudi. Dakle, spaljeno je sve što se moglo naći na tim otocima. Dolaze vijesti o strašnom stradanju Cipra i o pogibiji zapovjednika Bragadina koji je živ oderan, dok su njegovi vojnici mahom pobijeni. Dakle, sve to skupa homogenizira ligu i zapravo postiže posve suprotni efekt od efekta zastrašivanja sa kojim su Turci računali. Osmanskom mornaricom kod Lepanta zapovjedao je Ali Paša, sin Mujezina iz Edirne, stare osmanske prijestolnice. Zahvaljujući meritokratskom sustavu, brzo je napredovao do pozicije Kapudan Paše. Danas se čini paradoksalno da je Ali kao etnički Turčin zapravo bio outsider na Sultanovu dvoru, ali je u to doba bio običaj da osmansku elitu tvore ljudi koji su se u ranoj mladosti preobratili na islam, poput Mehmed Paše Sokolovića ili Pijal Paše, osmanskog admirala hrvatskog podrijetla. Ali Paša je, poput svog suparnika Don Juana, bio vrlo mlad i ambiciozan. Kad su se jedanput skupili oko kod Lepanta, dakle, brod mora doći do broda da bi zapravo pješaci mogli bi... Kako je to izgledalo? Dakle, jeste probijali brod ili ste lomili vesla? Dakle, Turci pucaju prvi. Njihove kugle lome jarbole, ali mahom fijuću iznad savezničke flote. Saveznička flota čeka. Vrlo strpljivo, bilo je tu jako puno regruta, ali naravno jako puno veterana. Don Juan naređuje floti da kogod može pjeva i pleše. Da se ljudi opuste. Sa turske strane se čuju, dakle, zurle, bubnjevi i ostalo. Sve to, dakle, počeo negdje oko 7:30 ujutro. Oko 7:30 ujutro su se počeli raspoređivati, odijeljena su od rješenja, koje je htio primio je pričest. Nakon toga su se kapelani povukli ili na vrh jarbora da mole, a neki su obukli oklope i pridružili se susjedima u borbi. Ne? Dakle, oko 7:30 počinje prvi borbeni kontakt na sjevernom krilu bojišta, bliže Grčkoj obali. Otprilike 2 sata kasnije je došlo do sukoba u centru i nakon toga se cijela stvar selila dalje prema jugu. Dakle, možemo reći da je cijela bitka trajala otprilike 4 sata. Za ta 4 sata poginulo je oko 40.000 ljudi u bitci koja je zapravo bila bitka pješaštva na plutajućem terenu tih samih Galija. Ono što se zapravo kod same bitke mora reći je to da se u njoj u stvari razlikuju 3 faze za ta 3 krila savezničke flote. Zašto baš 3 krila? Opet Garcia de Toledo i Sancho de Levija nikad voditi kompletan sastav, rasporediti ga u zasebne sastave, postaviti najjače galije na krajeve i u sredinu, a ostalo popuniti linijskim galijama. Don Juanov dodatak su galeasi, dakle, velike, moćne galije.
Oni su razbili zapravo udarni val turske flote koje je trebalo pregaziti savezničku flotu. Turci dakle imaju plan sa sjevera kroz Plićake brzim sjeverno-afričkim galijama koje vodi gusar Široko za obići savezničku flotu. S južne strane u Lučali treba sa morske strane gdje se zaljev širi za obići savezničku flotu sa juga, a u sredini traje masivni frontalni udar centralnog dijela turske flote sa svim rezervama koji drži prikovan ovaj centralni sastav da ne može intervenirati ni sjeverno ni južno. Naravno, to je bio turski plan. Plan je išao po zlu u trenutku kada je došlo do kontakta na sjevernom dijelu, jer nitko nije pretpostavio sa turske strane da će postojati jedna zaštitnica od desetak brodova koja će zaustaviti taj turski prodor, da će ovi galeasi zapravo onemogućiti to mirno razmještanje turske flote i da će to razbijanje turskog vala na galeasima omogućiti zapravo da cijeli sjeverni dio savezničke flote se zavije prema sjeveru i zakuca tursku flotu u Plićake. Dakle, sa tim je već negdje oko svojih 9 sati sjeverni dio bio zaključen. Unutar tome što je poginuo Agostino Barbarigo, zapovjednik, dakle mlečanin tog sjevernog savjedničkog dijela. Međutim, tu na tom sjevernom dijelu istakli su se posebno Cervantes i njegova galija, koji se borio pored galije otoka Cresa, galija Cresa sa Ludovikom Čikutom. Galija Cresa ide sama u juriš prema Turcima, biva opkoljena i stradava. Ali cijeli taj sjeverni dio je zapravo uništen unutar nekoliko sati. Centralni dio se također razbio na ova dva galeasa i tada vješti zapovjednici Marko Quirini, primjerice, vodi cijeli sjeverni dio centralnog dijela savezničke flote u prodor i opkoljavanje turskog dijela. Tu sudjeluje galija otoka Hvara i galija Šibenika u uništenju Istanbulske garde, koja je tu bila, dakle, najmoćnijeg sastava flote, koji je uništen unutar nekoliko sati. A kad ješte uništeni, to je znači da su prelazili s broda na brod i stradavali od hladnog oružja. Od hladnog oružja. Dakle, u početku počinje dakle, sa artiljerijom, dakle, turska flota puca, ne pogađa gotovo ništa, savjetnička flota puca puno bliže. Nakon toga španjolski kopljanici koji su iznad topova sa kopljima probadaju sve što je na turskoj palubi i počinje abordaža, počinje zauzimanje brodova. Galije su zaglavljene, one ne mogu nikamo. Veslači, ako su robovi, liježu ispod klupa da ih nešto ne zakači. Ako su slobodnjaci, dakle, bilo da su sa turskih gusarskih brodova ili sa svih savezničkih brodova, ostavljaju, dakle, vesla, uzimaju hladno oružje i počinje bitka hladnim oružjem na tom plutajućem bojištu. Ali to znači da se u tom trenutku za taj vaš brod može zakačiti nekakva turska galija s druge strane ili da će se pristati saveznička galija koja će vam dodati pojačanje. I onda se prelazi sa broda na brod. Dakle, u samom centru tog grotla je La Real, dakle, ogromna 60-metarska galija Don Juana, koja je flankirana s jedne strane sa galijom Sebastiana Veniera, na kojoj su svi zadrani, i plus 12 peraštana koji čuvaju stijeg Svetog Marka. Dakle, kada vidite galiju Sebastiana Veniera u Duždove palači, svi na toj galiji su zadrani. Ne? Dakle, ona zajedno sa galijom Markantuna Kolone, dakle, papinskom galijom, na kojoj su veslači iz Istre i naši uskoci, sudjeluje u borbi sa Turcima. Njima priskaču od traga španjolske galije kao pojačanje Turcima, ali paši priskaču janjičari sa njegovih galija. I tako da se sa La Reala prelazi na Sultaniju, sa Sultanije na La Reali, tako tri puta. Tek u trećem putu ubijen je Ali Paša. Mm-hmm. Ja se cijeli centralni dio rasu. Ali Paša je u bitku kod Lepanta otplovio je na moćnoj galiji Sultana, na kojoj je bila i sveta zelena zastava kalifa, koju mu je osobno posvetio sam sultan.
U izrazito krvavoj borbi Galije Svete Lige u potpunosti su uništile središnji dio Osmanske mornarice, gdje je stradao i sam Ali Paša, a nakon što su mu španjolski vojnici odrubili glavu i oduzeli zastavu kalifa, glavnina Osmanske mornarice u potpunosti se raspala. Spomenuli ste 40 tisuća ubijenih. Da. I praktički uništenje osmanske flote za jedno duže vrijeme. Treba spomenuti još taj južni dio koji je zapravo jedna od najmračnijih epizoda cijele bitke što se tiče savezničke flote. Dakle, na jugu se stvari razvija vrlo komplicirano. Na južnom dijelu cijelu priču vodi Gian Andrea Doria iz Genove. Poznata je vječna netrpeljivost Genove i Venecije. Njemu je s druge strane suparnik Lučali, koji želi odvući savezničku flotu, razvući je ili je opkoliti. Sad Andrea Doria ima stravičnu dilemu. Ako ostane na mjestu, Lučali ga opkoljava. Ako se povuče dalje, otvorit će procijep. I on ipak plovi prema jugu. Međutim, negdje na pol puta se mletački sastav od jedno 15 galija, među njima Galija Raba i Galija Kotora i Galija Trogira, odvajaju. Dakle, dio Mlečana shvaća da se događa silan propust i da će se stvoriti rupa u tom dijelu. Točno to se i dogodilo. Dakle, Lučali naglo skreće sa cijelom trećinom turske flote i pokušava prodor tu. Međutim, liječe na par malteških galija iz centralnog sastava savezničke flote, na napuljske galije, na galije Savoje, na zaštitnicu koja se tu pojavila da pokriva tu rupu i na ovih 15 mletačkih galija, među kojima su bile, dakle, galije Kotora, kompletno poginula, svih 238 ljudi, Galija Trogira skoro kompletno izginula, ostale samo 13 ljudi teško ranjeno, među njima Lujo Čipiko 7 puta ranjen, Galija Raba, Dominis isto stradao sa kompletnom galijom. Međutim, to junaštvo sa tih 15 galija, od čega su tri naše, plus junaštvo ovih malteških i napuljskih galija je zapravo zaustavilo taj val koji je trebao opkoliti centar savezničke flote. Kada je Don Juan vidio što se događa, naredio je de Bazanu da se rezerva i centar odmah spuste prema dolje, što su oni i počeli raditi, odvajajući se od turskih galija i spuštajući, dakle, cijeli taj masivni centralni dio savezničke flote se počeo spuštati. Lučali pokušava bježati prema Lepantu, međutim se od nekud pojavljuju ta dva zaostala galeasa koji mu onemogućavaju bijeg. Pokušava bježati prema jugu, ali sada je sa donje strane Gian Andrea Doria koji je shvatio koja se katastrofa događa i okrenuo se i prisiljava ga da bježi, ali tako da vesla u Maestral koji se tada već digao. On bježi, dakle, ne može nigdje, nego bježi sve više i više na sjever i pokušava pobjeći među otoke. Međutim, u tom trenutku ga sa skrajnjeg sjevera zaustavlja Padilja i ostatak savezničke flote koja je do tada već potukla cijelo tursko sjeverno hrilo. Tako da se to što je turske flote htjelo pobjeći, bježi samo njih 8. Dakle, Lučali zapravo bježi sa jednim malim dijelićem nekada moćne turske flote. I to je zapravo šokantno. Selim II. Naslijedio je 1566. golemo carstvo Sulejmana Veličanstvenog. Poput oca, Selim je nastavio s agresivnim kampanjama. U njegovo vrijeme Osmanlije prvi put ratuju s Rusijom, a turska ekspanzija na Mediteranu dovela je 1570. do novog sukoba s Venecijom u Ciparskom ratu. Državne poslove Selim je uglavnom prepustio velikom veziru Mehmed Paši Sokoloviću, stoga još više čudi njegov utjecaj na događaje prije bitke kod Lepanta. Naime, povjesničari se uglavnom slažu da je katastrofa kod Lepanta mogla biti izbjegnuta, da je sloboda strategijskog izbora ostavljena zapovjedniku flote Ali Paši. Dokumenti ukazuju na činjenicu da je sultan inzistirao na borbi protiv liginih galija, koja se lako mogla izbjeći ili barem voditi u povoljnijem položaju u blizini snažne artiljerije u samoj Lepanskoj luci. Dugoročno gledano, od vladavine Selima II. Poznatog na zapadu i kao Selim Pijanica, možemo pratiti polagano opadanje osmanske moći.
Selim II. Umire 1574. godine u palači Topkapi, a nasljeđuje ga sin Murat III. Preko 80% turske flote je uništeno. Što su Turci javljali o svome porazu? Najprije Mehmed Paša Sokolović ne želi vjerovati da se to dogodilo. Čovjek jednostavno ne može probaviti tu informaciju, ne. On, kako informacije ipak ne putuju internetom, on vjeruje da je flotu raspuho neki veliki vjetar, neko veliko jugo. Međutim, vijesti koje dolaze o ustanku na Peloponezu govore posve suprotno. Dakle, ti svi Grci koji su oslobođeni sa tih turskih galija na kojima su bili okovani, su naoružani i osvećuju se. Dakle, počinje ustanak. Dakle, stanje je puno teže. Par dana kasnije uplovljava u Lučali sa galijama koje su uspjele pobjeći iz Lepanta sa zarobljenom zastavom malteških vitezova. Uplovljava u Istanbul kao veliki majstor koji je uspio nadmudriti savjetničku flotu, ali on skrušeno mora priznati da su izgubili, ali krivac nije on, nego Muezzin Zade Ali Paša, koji je bio zapovjednik kompletne turske flote, dakle Kapudan Paša, koji je zaglavio u sukobu sa Don Juanom u centralnom dijelu. Kod Lepanta je Uluč Ali zapovjedao južnim bokom, gdje je nadmudrio dženoveškog zapovjednika Gianandreu Doriju i čak uspio zarobiti zastavni provod svojih najljućih neprijatelja, malteških Ivanovaca. Uluč Ali uspio je pobjeći nakon katastrofe kod Lepanta, a sultan ga je ubrzo postavio na čelo nove osmanske mornarice. Uspješno je vodio kampanju ponovnog zauzimanja Tunisa 1574. a na čelu mornarice ostaje sve do smrti 1587. U Turskoj vlada opća konsternacija. Dakle, ne znaju šta je daljnji potez. Hoće li Don Juan sada okrenuti tu cijelu flotu i zauzeti sam Istanbul? Hoće li doći do zauzimanja Peloponeza? Hoće li doći do odsjecanja Cipra i kompletne flote koja mora podržavati borbe na Cipru, makar je Famagusta tada već pala? Dakle, vlada opća konsternacija, Turci se povlače u sebe. Sad možemo samo spekulirati što bi bilo da je ishod bio obrnut. Ne. On bi doveo zapravo do trenutnog zauzimanja Malte, Sicilije, cijele južne Italije, do napada na Rim. Dubrovnik bi bio nepotreban kao neutralna enklava. Pala bi kompletna naša današnja obala i nakon toga bi slijedio napad na Veneciju, na Francusku, jer jednostavno na Mediteranu više ne bi bilo flote koja bi se mogla tom valu suprotstaviti. Zašto nije bilo suprotno? Dakle, zašto nije došlo do osvajanja turskih uporišta? To treba pitati zapovjedništvo Svete Lige, to je Mlečane same, kojima je bilo dosta ratovanja i koji su zapravo gledali kako se na neki način izvući iz rata u situaciji kad je profit Dubrovnika porastao 40 puta. 40 puta. To se nije moglo tolerirati i oni nakon toga brže bolje na užas pape i na nimalo iznenađenje svih ostalih sklapaju separatni mir. Doktor Tadiću, hvala vam lijepa na gostovanju u večerašnjoj Trećoj povijesti. Hvala vam. Poštovani gledatelji, bitka kod Lepanta bila je najveća pomorska bitka Galija u povijesti. Mislim da smo uspjeli objasniti zbog čega je ona važna i pamćena, evo, od otoka Hvara do cijelog Sredozemlja sve do današnjeg dana. Hvala vam lijepa na pozornosti i laka vam noć.